Na svečanosti u sponzi najuspješnijom sportašicom proglašena je Iva Oberan iz judo kluba Župa Dubrovačka, dok je najuspješniji sportaš Loren Fatović, igrač vaterpolskog kluba Jug Adriatic Osiguranje. Oberan je u 2019. nastupala kao juniorka, seniorska prvakinja države u kategoriji do 63, sedma na univerzijadi, prva na Europskom seniorskom kupu u Dubrovniku i treća na seniorskom kupu u Švicarskoj. Iznenađena sam ovom nagradom, iako mi je prošla godina stvarno bila uspješna, smatram da je i ostalim kolegicama iz reprezentacije, također džudašicama, da su one isto imale odlične rezultate, tako da me stvarno iznenadio jučer poziv da sam baš ja proglašena za najbolju sportašicu. To mi je samo dodatni motiv za daljni rad i trud i nadam se u budućnosti još bolje rezultate. Vaterpolist Juga Loren Fatović prošle se godine okitio titulom prvaka Hrvatske, a još je momčadski bio drugi u regionalnoj ligi te drugi u kupu Hrvatske. S reprezentacijom Hrvatske osvojio je treće mjesto na svjetskom prvenstvu te drugo u svjetskoj ligi i Europa kupu. Stvarno sam ponosan i sretan zbog nagrade. Zahvalio bih se onima koji su me odabrali, čestitao bih svim dobitnicima nagrada, mojim suigračima, trenerima bez kojih to isto ne bi bilo moguće i ko što sam rekao tamo da je neko od njih osvojio također bi bilo zasluženo, tako da nadam se da će i dogoditi neko od mojih suigrača ili ja uzeti nagradu. Predsjednik zajednice športova Dubrovačko-neretvanske županije kazao je kako je zadovoljan prošlom godinom što se tiče sportskih uspjeha ali i financijskog plana. Posebno je ponosan i na sve uspjehe svih sportskih kolektiva iz cijele županije. Zahvaljujući Dubrovačko-neretvanskoj županiji imali smo 5% više sredstava u proračunu, dakle 2.100.000 kuna koje smo potrošili na sve programe. Imamo i iz Neretve, iz Župe, iz grada, dakle ono baš smo tako i mislim da sam posebno ponosan na to što su zastupljeni svi krajevi naše županije. Šejla Škaljić iz judo kluba Uranage proglašena je sportskom nadom u kategoriji djevojaka, dok je Zvonimir Srna istom nagradom nagrađen u konkurenciji mladića. Najuspješnija ekipa za 2019. je ženski košarkaški klub Raguza, dok je vaterpolski klub Jug Adriatic Osiguranje najuspješnija momčad. Treneru Juga Vjekoslavu Kobeščaku pripala je titula najuspješnijeg trenera, dok je zajednica sportova općine Konavle najuspješniji sportski savez županije.